Ovo ovdje je Teslina lampa. Mi smo firma Lika svjetlo i proizvodimo ovu lampu zbog toga što se firma Lika svjetlo nalazi pokraj Smiljana, otkud je i Nikola Tesla. Lampa je inspirirana Teslinim tornjem koji ima specifičnu formu metalne konstrukcije na vrhu koje je kupola. Ta kupola se uvijek asocira sa nekakvim električnim munjama i svjetlošću, pa je tako naša lampa na vrhu dobila staklenu kupolu koja emitira svjetlost, a donji dio postolja lampe je reducirana forma Wardenclyffe Towera, dakle Teslinog tornja. Kako je taj toranj služio za istraživanje bežičnih transmisija, onda je naša lampa trebala biti bežična. Stoga ova lampa može stajati slobodno u prostoru, ne ovisi o utičnicama. Lampa je kao proizvod zamišljena kao izvorni proizvod Ličko-senjske županije, te suvenir ima svoju popratnu ambalažu i kao kompletni projekt Lika svjetlo će ju prodavati i novac koji se zaradi prodajom ove lampe koristit će se kao stipendija za buduće dizajnere i studente umjetničkih smjerova. Ideja za lampu proizašla je dakle iz toga što se i firma lokacijski i Nikola Tesla proizlaze iz istog mjesta, tako da je bilo logično s obzirom da obe se bave električnim eksperimentiranjem i nekakvim izumima da se povežemo na Teslin rad, pa je tako Teslin izvorni rad jel prenamijenjen i doslovno njegov rad postojeći. S obzirom da danas Teslin toranj više ne postoji, na ovaj način sačuvali smo izgled i formu tog tornja. Toranj je bio smješten u Americi, ali danas više fizički ne postoji. Na ovaj način očuvana je forma cijelog tornja i definitivno će uvijek biti asocijacija na Nikolu Teslu. Što se tiče materijala, izrađena je kupola, dakle staklena kupola na vrhu, izrađena je od nekoliko slojeva stakla, unutar kojih se nalazi fina struktura mjehurića, tako da se kroz prostor uspada stvara ugodno ambientalno osvjetljenje. Lampa je primjenjiva za ugostiteljske objekte, za festivale, može stajati na otvorenom i na zatvorenom. I ostali materijali koji su primijenjeni lampi su metal i dostupne u različitim bojama, dakle od brončane, zlatne, crne i ostale kombinacije. Firma Lika svjetlo, situirani u Gospiću, u Lici. Sad počeo kao jedan mali, skromni firm, obiteljski, dajmo reći. I počeo se ugovor sa ideja rasvjeta, dekorativni, što još neki možda obični, ali su preko godine, godine već sad više od 10, čak i 11 godina, su sad širili, zapošljavaju u jedan veliki i svjetski proizvođač dekorativne rasvjeta. Sad imamo proizvodnju u neki 2000 kvadratnih metara tvornica u Gospiću i mi sad prodajemo cijeli svijet, od Australije do Kanada. Tako da baš ono, doslovno smo postali svjetska marka i u to mi mnogi drugi marker koji prodaju, mi za njih proizvodimo, samo to ono, više ovako poslovna tajna, ali to je znak ono, naš kvaliteta, naš srčanost da mi razvijamo. I kako godina mijenjaju, tako i firma mijenja se i zapošljava i širi se i probamo prati trendove kako god možemo, kad možemo. Naprimjer, ovaj Tesla lampa je jedna ideja koja je izašla od njih iz firma, to je bio dobra ideja. I sad naša dizajnerica Klara, mi smo uspjeli proizvoditi jedan bar stona lampa i sad ako bude sreće, to će se širiti u jedan cijeli kolekciju. Što će biti onda dostupno svima kupci po cijelom svijetu.